U Jasenovcu, za koje su godinama od 45. na ovamo optuživali Hrvate, također su rađene ekshumacije. Do 76. godine, od 64. kopano je na 420 mjesta. I pronađeno je ukupno nešto manje od 500 posmrtnih ostataka. Dakle, cijeli jedan narod, a i cijelu Jugoslaviju, moglo bi se reći, htjeli su držati u pokornosti s tim Jasenovcem. Jasenovac je bio pogonsko gorivo za mržnju. Supruga Rudolfa Perešina, hrvatskog zračnog asa iz ovog rata koji je prebjegao sa svojim avionom, je ispričala kako su na početku, 89. 90. kad se pripremao rat, u njihovoj zračnoj bazi, mislim da je to bilo u Bihaću ili u Banja Luci, nema veze, pozvani svi zaposleni na jednu kinoprojekciju. Ugasilo se svjetlo i 2 sata su, dakle uoči rata u Hrvatskoj, 2 sata su gledali film o Jasenovcu. Taj film je bila zapravo falsifikat. Prikazivali su im fotografije mrtvih tijela koje uopće nemaju veze sa Jasenovcem. Naime, čak i povjesničari koji nisu dio našega kruga, a koji imaju malo savjesti u svom radu, priznaju da ne postoji ni jedna fotografija mrtvih tijela iz Jasenovca u razdoblju od 1941. do 1945. godine. Sve one fotografije koje se i sad vrte i po internetu i koje su se objavljivale u publikacijama i povijesnim knjigama, zapravo su snimljene negdje drugdje. I to je jedna od manipulacija poviješću kojima mi nastojimo svojim, relativno slabim snagama, ali pomalo sve jačim i jačim, nastojimo nekako pokazati ih i evo, zahvaljujući našem prijatelju Marku Franoviću iz Australije, dobili smo i ovu priliku da preko ove udruge ta svoja saznanja proširimo i preko televizijskog programa. Evo, upravo u ovoj seriji pokazali smo fotografije koje su snimljene u 1944. godine, snimali su ih američki izviđački avioni i koji su pokazali Jasenovac kakav je doista i bio. Mali zatvor, mali logor. Dakle, nitko ne opovrgava, nitko ne negira da je Jasenovac bio logor. Jasenovac je bio zatvor. Možemo reći nekoliko riječi o tome ko su bili njegovi zatočenici. Ali bio je mali. Imao je 6 baraka. Točno se vidi na tom prostoru da nije moguće uopće da bi imao veliki broj i žrtava, jer tamo nije ni moglo stati veliki broj ljudi.